Znači, grad Zagreb je 2007. godine izdao obveznice od 2,3 milijarde kuna. To je znači četvrtina proračuna grada Zagreba, koje je trebalo uložiti u vodoopskrbnu mrežu. Znači, jednu četvrtinu gradskog proračuna je trebalo uložiti u vodoopskrbnu mrežu i gotovo ni jedna kuna nije uložena u vodoopskrbnu mrežu. Znači, u zadnjih 15 godina, ali i prije toga, zato se išlo u obveznice, nije... Ne, ali to hoću reći. Znači, 2,3 milijarde kuna. Znači, mi sad pokrećemo investicijski val od 1,8 milijarde kuna. Gotovo istovjetan iznos u te obveznice. I od toga ćemo 70% financirati iz EU fondova. 30% moramo sufinancirati dio, sam. To može sufinancirati isključivo iz svojih prihoda, po zakonu. Ne možemo to subvencionirati u proračunu. I to može jedino tako da poveća cijenu vode za 15%, što je točno ekvivalent u sljedećih 5 godina 500 milijuna kuna, koliko je 30% da bi se 1,8 milijarda kuna moglo povući za vodu. Okay, i to je to. Da traje 10 godina. Trajaće, znači nešto se 70 godina nije rješavalo, nažalost će trajati 10 godina, ali u 5 godina vjerujem da možemo napraviti znatno poboljšanje, ne samo za modernizaciju, nego isto tako i za proširenje vodoopskrbne mreže, jer jest sramota doista da u glavnom gradu i dalje ljudi imaju koji nemaju vodoopskrbnu mrežu. I to je sramota. A vi dobro znate da je naš vodovod sufinanciran 80%, pa već 10 godina nije bilo. Ne kažem da je samo vaša kritica, ali sad ne mogu, u godinu i pol riješiti ono što se nije rješavalo 20 godina, pa čak kad govorimo o vodi 70 godina. Jer 70 godina je prosječno trajanje, prosječna starost cijevi u gradu Zagrebu, 70 godina, znači ime koje su 100. Je, okay, bio je potres. Tako da u tom smislu, evo, u Dankovcu, znači taj projekt konačno će biti završen i vodospreme gore i svih i ove reciklne stanice. Tako da konačno se i riješi ono što se nije riješilo, obećavalo se 30 godina. Možete...